Bog, dragi moji, drago mi je što ste došli. Danas čitamo novu priču koja se zove Duh iz čarobnog lonca iz poznate predivne priče Aladin. Nadam se da ćete uživati. Aladin, duh iz čarobnog lonca. Znaš, džini, ti si zaslužan za moju sreću, reče jednoga dana Aladin svomu plavomu prijatelju. A ja tebi dugujem svoju slobodu, Aladine, odgovori duh nasmijano. Sreća je što smo pronašli jedan drugoga. Točno, potvrdi Aladin. Da nisam protrljao svjetiljku u kojoj si bio zatočen, mogao si isto tako naletjeti na svjetiljku u kojoj se nalazi zli duh, namirne mu vesela dobričina. Zar takav postoji? Upita Aladin iznenađeno. Naravno, jadan onaj tko ga oslobodi, ali od lošega ima gore. Znam zabavnu priču koju si sigurno već čuo, prilično je stara i dobro poznata. Ispričaj mi ju, znati ženoće mladić. Jednoga dana stari krojač otkrio je zatvoreni zemljani lonac. Budući da je bio u dobrom stanju, krojač ga donese kući i očisti ga kako bi u njemu čuvao svježe datulje. Tek što je podigao poklopac, iz njega izleti zeleni duh. Oslobodio si me iz zatočeništva, o gospodaru. Zbog toga imaš pravo na 3 želje, objavi duh svomu spasiocu. 3 želje, iznenađeno će starac. Iz toga trenutka lonac ispuni zelje. Eto, ostaju ti još 2 želje, potvrdi ponosno duh. Ali nisam tražio zelje. 300 mu krpa, bunio se krojač. U tom trenu zbunjenoga starca zatrpa 300 krpa. Bravo, ostala ti još samo 1 želja, nasmije se duh. Krojač se razbijesni. Ovo je strašno. Nasred stola se pojavi brašno, a duh nestade. Starac se pomiri sa sudbinom. Naišao je na pomalo gluha duha. Zaključi Aladin, smijajući se od svega srca. Siroti starac, što je napravio sa svojim željama? Što drugo, skuhao je ručak. Ipak mu je ostao lonac, doda duh uz osmijeh. Barem to. Čudno, zapravo pomalo mi je poznata ta priča, reče Aladin češući se po glavi. Upozorio sam te, prilično je stara, opravdavao se plavi veseljak. Prilično stara, stade ga zadirkivati Aladin. Kakva strava, našali se duh, nakon čega dvojica prijatelja prasnuše u smijeh. Nadam se da vam se svidjela priča, a mi se uskoro vidimo u jednoj novoj. Puno pozdrava od Snjeguljice.